Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. U mjesecu ožujku započela je realizacija više od 267 milijuna kuna vrijednog projekta modernizacije 9,5 km tramvajske pruge u gradu Osijeku. U prvoj fazi rekonstruirana je pruga s obje strane Strossmayerove ulice na dionici od Turborotora na ulazu u Višnjevac pa do raskrižja sa Svilajskom. Gradilište je potom otvoreno na potezu od Rokove ulice do Trga Ante Starčevića, a sjeverna strana trebala bi biti dovršena do 16. kolovoza, nakon čega će se radovi preseliti na južnu stranu Strossmayerove na istoj dionici uz istovjetnu regulaciju prometa. No, usporedno s tim, otvoriti će se radovi i na pruzi u Županijskoj i Radićevoj ulici, pa iz GPP-a građane pozivaju na strpljenje kao i do sada. U zadnjoj fazi na red će doći Radićeva na potezu od Bartola Kašića do Reisnerove, kompletna Europska avenija, te Strossmayerova na potezu od Rokove do Kanižlićeve. Dodajmo kako ovih dana GPP kreće u projekt nabave 10 niskopodnih tramvaja vrijednih 150 milijuna kuna, koliko je osigurano nacionalnim planom otpornosti oporavka. Usred sezone građevinskih radova i u gradskoj četvrti industrijska četvrt prate kako se odvijaju tamošnja ulaganja u održavanje, odnosno izgradnju infrastrukture koju su odredili za prioritete u tekućoj godini. Najviše se ulaže u nogostupe i rasvjetu, a kako se stambeno ova četvrt značajno širi, stvaraju se i novi koridori koji će u bliskoj budućnosti prolaziti novim stambenim blokovima. Čak 320 tisuća kuna ulaže se primjerice u obnovu rasvjete u Bednjanskoj te Vrbaskoj ulici, dok će po prvi put više od 20 rasvjetnih tijela biti postavljeno na području zapadnog predgrađa, pored C poligona. Ovim tempom ulaganja, uključujući i obnovu dijela cesta i nogostupa, od pola milijuna kuna utrošeno je više od 80% sredstava osiguranih za prioritete ove četvrti. Krajem lipnja na području Osječko-baranjske županije evidentirana je 13.951 nezaposlena osoba, što je 7% manje nego u lipnju 2021. Prvi ovo put da je, otkad se na statističkoj razini prati evidentirana nezaposlenost, ta brojka pala ispod 14.000 nezaposlenih. Rezultat je ovo kontinuirane pojačane gospodarske aktivnosti, a prema podacima FINE 2021. ukupni prihodi ostvareni su u iznosu 33,5 milijardi kuna, što je povećanje od 17% u odnosu na 2020. Osječko-baranjska županija doprinosi rekordno niskoj nezaposlenosti i gradeći poduzetničku infrastrukturu, prvenstveno gospodarski centar i regionalni distribucijski centar za voće i povrće. Uz to, ovo je jedina županija u Hrvatskoj koja u suradnji s HZZ-om kreira i financira programe osposobljavanja i prekvalifikacije. Tijekom posljednjih 5 godina, gotovo 350 nezaposlenih osoba prošlo je različite edukativne programe koje u potpunosti financirala županija. 60% osoba se nakon prekvalifikacije i zaposlilo, a ove godine Osječko-baranjska županija je u proračunu osigurala rekordni iznos od 600 tisuća kuna za nastavak ovih programa. Na inicijativu 53-godišnjeg rođenog Osječanina Siniše Terzića, koji već više od 30 godina živi i radi u Danskoj, u sportskoj zračnu luku Osijek-Čepin danas sletjelo 13 zrakoplova s ukupno 22 danska državljanina, koji su stigli u dvodnevni turistički obilazak Osječko-baranjske županije. Siniša Terzić upravljao je jednim od zrakoplova koji su prije 6 dana krenuli iz Danske na proputovanje srednjom Europom preko Češke, Slovačke i Mađarske, odakle su i stigli do Osijeka. U sklopu turističkog posjeta, danski će zrakoplovci obići najznačajnije osječke gradske znamenitosti, a potom posjetiti Kopački rit te upoznati ostale prirodne i gastronomske ljepote Baranje. Danski zrakoplovci sutra se vraćaju prema Skandinaviji, a prema riječima Siniše Terzića, ovakvi bi zrakoplovni izleti prema Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji mogli prerasti u tradiciju. Nakon turbulentnog proteklog tjedna u kojem su ispali iz konferencijske lige te osvojili samo bod u dva posljednja prvenstvena kola, nogometaši Osijeka u subotu 6. kolovoza od 21 sat na stadionu Aldo Drusina u Puli gostuju kod domaće Istre u četvrtom kolu HNL-a. Iako je Istra posljednja plasirana momčad lige bez osvojenog boda u dosadašnje tri kola, u redovima bijelo-plavih ne očekuju nimalo laku zadaću jer momčad trenera Nenada Bjelice daleko je od željene natjecateljske forme.
Uz to izostat će ozlijeđeni Leovac, Neašmić i Klein Heišler, dok se na lakše ozljede žale Fiolić, Žaper i argentinski napadač Mieres. Prema riječima trenera Bjelice, Osijek svejedno ima na raspolaganju dovoljno kvalitetnih igračkih rješenja s kojima će se u subotu u Puli pokušati vratiti na pobjednički kolosijek. I u petak sunčano i vruće, mjestimice i vrlo vruće. Uz dnevni razvoj oblaka lokalno postoji mala mogućnost za poneki kraći pljusak. Osvježenje od vrućine neće donositi niti vjetar koji će u većini predjela biti slab. Jutarnje temperature zraka u kopnenim će se predjelima kretati između 14 i 19, dok će najviše dnevne diljem Hrvatske biti između 33 i 38 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije, ostanite uz TV repliku i pozdrav do dnevnika u 18 sati.